To je vlast. Hvala vam. Bili početci, onaj vaš kompjuter služio je da vratite se pojaviti. Ljude koji su završili nagradu. Dobar dan i hvaljen Isus. Drago mi je, dobar dan. Možete nas podržati i mislite da njihovi mirovnici postane simbol školstva i ono služi prvi škol. Treba nam sve. Nije ništa. Neka bude svetovni. Ne crkveni, a je bio redovnik. Isusovac. Bravo. Gdje je? Tu. Vas pozdravim. Može si bolje. Hvala. Molim svirku. Doviđenja, Bog. Kada što mi? Posjećujem i želim vam dobrodošlicu u naše selo Podkotić, koji ima oko 1000 stanovnika, katolika, Hrvata. I evo se u crkvi u kojoj se zaključuju naši Hrvati, katolici od godine 1846. što je bilo svećena od crkva čast Svetog Jakova. I prije je bila stara crkva od dreva, ali 1600 godina naši stari zaselja ovim mjestima i to zbog toga da su tada starši hrišćani vjerili ispred Turaka i da čuvali vjeru, jezik i običanje. Čudo je da postojimo svom zahvaljenom crkvi, svećenicima su naše družbe Beogradske, ali evo, tu smo, kako stojimo, jesmo, govorimo o Hrvatske i dragome koji uvode iz Hrvatske u nas, drago da se osjećate i glade nas, kada svojim pokazima, koji kulturno davljaju. Dobrodošli, kao u Matici, majke naše Hrvatskoj, evo, svi pozdravljamo sa djecima, sa djojkama, tako da se to dolazi kod nas tako. Srdačno došli na ovim riječima dobrodošlice. Nama je posebno zadovoljstvo što smo mogli doći u Klopotić, u Karaševo i ćemo još posjetiti naše Hrvate. I meni je to bila jedna stara današnja želja, danas smo se ispunili. Prema tome, to što ste doznali tek jučer, to je čista slučajnost jer nisam trebao doći, ali se ukazala mogućnost i onda sam rekao idemo to napraviti, jer već planiram, ima 10-ak i više godina doći k vama, posjetiti vas, a nisam nažalost uspio do danas. Prema tome, kad ste ovako u jedan dan došli ovoliko puno, hvala vam lijepo, zbilja ste nas iznimno obradovali. Posebno ova djeca
ovoj nošnji. Izgledate krasno, lijepo, hvala vam lijepa na riječima koje ste nam uputili na ovom dočeku. Sa mnom su, kao što vidite, ministar kulture, gospodin Božo Biškupić, ministar gospodarstva, gospodin Branko Vukelić, hrvatski veleposlanik u Bukureštu, dr. Maštruko, i knez vaš kojega ja ne trebam predstavljati, vi ga znate znate svi. Ali tu su i državni tajnici, još koji su dolje, zastupnik, Radan i ostali, prefekt. Prema tome, Hrvatska i Rumunjska imaju već stoljećima, Hrvati. Ja vam želim čestitati zajedno s vama da vam i u budućnosti olakšamo vašim obiteljima i vašoj zajednici i život ovdje u Rumunjskoj, ali naravno i da pomognemo očuvanje hrvatskog jezika, hrvatskih predmeta, pa smo danas i donijeli i dali u Hrvatskom domu Karaševu dva paketa knjiga. Mislim da je to možda riječ kroz književnost, kroz knjige i bila glavna nit, vodilja i misao koja je kroz prošla stoljeća uspjela biti ona okosnica oko koje ste sačuvali svoj identitet. Ja vam još jednom zahvaljujem i molim vas da pozdravite sve one koji nisu mogli doći, kojima je ovo bilo iznenađenje, da pozdravite vaše kod kuće, one koji su bolesni, a čast me zahvaljujem i svima vama na ovoj srdačnoj dobrodošlici. Hvala. Kako je ime župana? Petar Dobrano. Petar Dobrano. Dobro. Koji gori? Hoće. On je stavio na smješka. Prate diskretan. Doviđenja. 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 Bog. Bog. Poslije toga došao u domu, večer, pod biskupiju Devu Čarničku, da je bio članak biskupija zajedno sa Devom Zagrebačkom i Kalačima biskupija. Zajedno mi smo bili skupani, a do 1900 većinom su bili sve strani svećenici. Česi, Slovaci, mnogo su bili Njemci. Biće i to, nadamo se, mi, zahvaljujući vjeri, svećenicima, stali smo vjerni našoj hrvatskoj rudi i hrvatskom narodu da smo došli. Tako da naši fenomen koji je u hrvatskom narodu ovdje je to da naša djeca srednji vrtići u školi počnu rumunski, ono gradište, to je drugo. Oni u školama u vrtiću uče hrvatski, a naši počnu rumunski. Koji su veseli učili, pa nadamo se da će ići dalje. Mi smo bili zatvoreni kompletno, ja sjećam se 80-68 godine kada sam prvi put u Hrvatsku otišao, vidio sam Zagreb, sve tako prvi put vidio Ukrajnjaci, sam počeo kazati šta su to. Ono čas sam sestri kakve svetice to povtarili u Hrvatskoj. Nisam vidio, to je bilo zabranjeno. Zabranjeno bilo, to sve niste vidjeli, nismo vidjeli nigdje. To sve u referendama, u habitu, časne sestri. Samo tako.